Ja se zovem Nijaz Mujkanović, bivši logoraš logora omlarskog koji sam proveo 80 dana, to znači od 2. juna 1992. do 21. augusta 1992. I zadnji muški živi logoraš koji je napustio logor omlarskog. Znači, manjući sam otišao 21. augusta, bio sam do 16. decembra 1992. godine. U tome se i napisao knjigu Zločin s predmišljajem, 197 dana u logorima Omlarska i Manjača. Knjiga izašla na engleskom, sad u augustu izlazi na švedskom jeziku. Emocije su velike. Moja dužnost i obaveza da sam danas ovdje. Možda sam ja mogao biti u ovim tabutima danas, ali svojim ovdje. I govorim da moramo dolaziti, to nam je dužnost i obaveza. Ne živimo u prošlosti, ali imamo odgovornost za budućnost, za nove generacije koje dolaze, da im se ne desi ono što se nama desilo. Jer moramo ići naprijed, moramo živjeti, ali nikad zaboraviti.